Informacijsko i komunikacijsko inženjerstvo pokreće moderni svijet zato što osigurava infrastrukturu za povezivanje ljudi. Pokriva proizvode koji dohvaćaju, interpretiraju, šalju ili primaju informacije u digitalnom obliku. Pozdrav svima, ja sam Ivan Ralašić i bivši sam student smjera obradu informacija. Trenutno radim u jednom startupu kao tehnički direktor, a bavimo se aktivnim nadzorom sigurnosti i produktivnosti gradilišta. Na pitanje zašto studirati profil informacijsko i komunikacijsko inženjerstvo, moj odgovor bi bio jer imate pristup nevjerojatnim ljudima, profesorima, znanstvenicima koji su vrlo otvoreni za suradnju i koji će vam pomoći da svladate bilo koju zapreku i koji će vam prenijeti svo potrebno znanje kako biste imali uspješnu karijeru ili u industriji ili u akademiji. Možda se pitate sada što su to informacijsko-komunikacijski sustavi. Pa oni se sastoje obično od dvije komponente, od hardvera, odnosno sklopovlja i od softvera, koji onda zajedno obavljaju zadatke kao što su prijenos informacija, obrada informacija i analiza informacija. A informacije mogu doći u današnje vrijeme u različitim oblicima poput signala nekakvih mjernih uređaja, govornog signala koje ljudi svakodnevno koriste za razmjenu informacija, slika, videozapisa ili čak nekih egzotičnih tipova informacija koje imaju veliki broj dimenzija, pa je takvu informaciju čovjeku teško uopće percipirati. Možemo onda reći da moderni IK sustavi i osjećaju, i čuju, i vide, i interpretiraju podatke, a to je upravo ono što čovjek sa svojim urođenim sustavom za obradu informacija svakodnevno radi, pa onda ne čudi da su moderni IK sustavi često u interakciji sa čovjekom, gdje mu omogućuju da neke zadatke radi brže, bolje, jednostavnije, u nekim zadacima može u potpunosti zamijeniti čovjeka, a čak u nekim interesantnim primjenama otvara mogućnost ljudima da analiziraju tipove podataka koje ljudska osjetila uopće ne mogu primiti. Onda zbilja možemo tvrditi da moderni IK sustavi mijenjaju i unaprijeđuju svijet u kojem živimo. Zovem se Nataša Cvrlje, dolazim iz Splita, na FER sam se upisala davno, kako vrijeme prolazi. Bila sam na našem dragom ZESO-u, na smjeru obrade informacija. Nakon fakulteta sam bila malo, radila sam kao programer neko vrijeme, nakon toga kao Salesforce konzultant i evo me sad već 5 godina radim u Entity Data. Možete li reći koju riječ o Entity Data i o vašoj ulozi u Entity Data? Da. Znači, Entity Data je poprilično velika korporacija, multinacionalna, ima više zaposlenika nego što Split ima stanovnika. Radimo najviše sa DACH regijom, znači Njemačka, Austrija, Švicarska, s našim kolegama iz DACH regije. Za sada ste skromno zatajili vašu ulogu. Aha, moja uloga je da ja vodim tim tu u Entity Data, u principu sad nas je 15, postala sam u međuvremenu i direktor. To je u biti samo priznanje za nekakvu rolu koja je bila od početka, a to je u principu uspostavljanje procesa ovdje u Zagrebu i stvarno mogu reći da smo užasno sretni, da su Entity Data vrlo zadovoljni sa kvalitetom tima, da su zadovoljni sa nekakvom hrvatskom kulturom rada i ono, imamo predivan tim i nadamo se da ćemo još rasti. Što nije jednostavno, imamo puno konkurencije, što je super, što je stvarno pozitivno. Mislim da se nitko u IT industriji u Hrvatskoj ne bi trebao žaliti trenutno, da je vrlo je pozitivna slika i nas prema nekakvim stranim ulagačima, nas kao inženjera, i da je super biti situacija za mlade nade. Ok, ajmo se na trenutak prebaciti na vaše studentske dane. Evo, koji je vaš komentar o znanjima koje ste stekli na studiju, o ekipi s kojom ste imali posla, sa profesorima i vašim kolegama i kolegicama studentima?
Prvo, ja ne mogu vjerovati koliko je vremena prošlo tada, vrijeme stvarno leti, a na fakultet mogu samo sa vrlo pozitivno se osvrnuti, sjetiti i nekako je brzo prošlo i bilo je stvarno divno iskustvo. FAIR stvarno omogućuje studentima ono, širenje vidika i ja bih rekla da sam bila za vrijeme fakulteta, vjerujem da je tako mnogim studentima izgubljena u smislu, znala sam koje me stvari interesiraju, što bih htjela učit, ali nisam baš imala jasnu sliku što me čeka na tržištu, kako će to izgledati jednom kad završim fakultet. I u principu mislim da mi je tu dosta pomogla ta nekakva opuštena atmosfera na ZES-u, opuštena u smislu međusobnog poštovanja i zanimljivih predmeta. Na profilu komunikacijsko-informacijsko inženjerstvo imat ćete više jezgrenih predmeta. Jedan od jezgrenih predmeta je digitalna obrada signala. Na ovom kolegiju naučit ćete kako dohvatiti podatke iz stvarnog svijeta, kako ih prenijeti u računalu, na ispravan način ih modelirati. Nakon DOS-a slijede slučajni signali i procesi. Većina fenomena iz stvarnog svijeta može se opisati matematički kao slučajni procesi. Nadalje, jedan od jezgrenih predmeta ovog profila je i strojno učenje 1. Naravno, strojno učenje 1 spada u jezgrene predmete, a nitko vas ne sprječava da kao izborni predmet izaberete i strojno učenje 2. Ovaj kolegij se bavi, na ovom kolegiju ćete u stvari naučiti kako strojevi mogu učiti, a ne samo vi. I kako mogu naučiti, interpretirati i obraditi podatke dobivene iz stvarnoga svijeta. Tu je i tehnologija umrežavanja, jer je ovaj profil namijenjen komunikacijama. U ljetnom semestru ćete slušati digitalnu obradu i analizu slike. Podaci iz stvarnog svijeta ne moraju biti samo jednodimenzionalni, već mogu, poput ovoga što sada gledate, biti dvodimenzionalni ili trodimenzionalni. I za kraj imate obradu signala u komunikacijama. U ovom kolegiju možete saznati kako prenijeti ispravno podatke sa jedne točke na drugu i naučit ćete sve modernim digitalnim komunikacijama. Kada završite ovaj profil, imate mogućnost razvoja svoje karijere u inovativnim i modernim IKT kompanijama, možete raditi u financijskom ili uslužnom sektoru, odnosno svugdje gdje postoji potreba za naprednom obradom signala, podataka, informacija. Na nekom takvom radnom mjestu možete se baviti dizajnom i razvojem algoritama, možete razvijati pametne uređaje, integrirati sustave, možete se baviti konzultingom. Moje ime je Jasmina Begušić i radim kao Head of Strategic Projects ili ti voditelj strateških projekata u Microblinku. Microblink je hrvatska softverska tvrtka i globalni lider za rješenja temeljene na umjetnoj inteligenciji, usmjeren na real-time, on-device ekstrakciju podataka s dokumenata. Moja uloga je relativno nova, strateški projekti predstavljaju način da kontinuirano uvodimo promjene na razini cijele organizacije, bilo da je riječ o provođenju novih inicijativa, optimizaciji procesa ili rješavanju sveobuhvatnih problema. Završila sam FAIR 2014. i odmah počela raditi kao full-stack developer. Za taj posao FAIR mi je pružio odlične temelje. No kao i u svakom poslu, to je samo dio priče, puno toga se zapravo uči kroz samu praksu. Ubrzo nakon tog sam počela raditi kao project manager i kako je riječ uvijek do sad bila o softveru, znanje s fakulteta sam uvijek mogla direktno primijeniti kroz cijelu karijeru. Ja sam završila obradbu informacija i mentor mi je bio na ZES-u. Cijeli studij, zavod i suradnju pamtim kao zaista vrlo ugodnu. Dan danas mi je većina bliskih prijatelja i bivših kolege sa faksa, a neke od ključnih ljudi u Microblinku znam još iz studentskih dana, neke čak iz istog zavoda. Makar vam se tako možda neće činiti za vrijeme studija, ali skoro sve stvari koje naučite na faksu se mogu kreativno iskoristiti u poslovima koje ćete raditi kasnije, bilo direktno ili indirektno.
Budite znatiželjni, propitkujte status quo i oslonite se na mentore i profesore, jer iz njihovog znanja i iskustva možete puno toga naučiti. Nakon diplome sam nekoliko godina radio kao suradnik na par projekata na FER-u, nakon čega sam otvorio vlastitu tvrtku. Tvrtka se bavi razvojem softvera i hardvera, dakle od dizajna elektronike do programiranja firmvera i do online platformi za prihvat, obradu i analizu podataka. Uglavnom se radi o nekakvim IoT ili senzorskim sustavima. Stečena znanja nakon diplome su mi zapravo puno pomogla u izgradnji moje karijere, budući da se radi o znanjima koja su primjenjiva na širokom spektru područja. Tako da mi je to pomoglo da puno brže uđem u područja koja nisu moja primarna struka. A što se tiče ZESU i ekipe, zapravo i dok sam studirao i kasnije kad sam se zaposlio, uvijek me je oduševljavala ta i otvorenost i pristupačnost svih profesora i asistenata, gdje sam ogromnu količinu vrlo praktičnih znanja naučio u neformalnim razgovorima na hodniku, između predavanja i slično. Što se tiče kolega studenata, sa mnogim kolegama sam i dalje u kontaktu i sa nekima čak i surađujem na projektima, tako da zapravo sam jako zadovoljan sa izborom smjera i nisam požalio oko toga. Tehnologije u nekom području, tipa programski jezik, programski paket za dizajn nečega ili obradu nekih podataka, su tehnikalije koje se lako nauče, ali ono što je bitno je imati široko znanje koje vam omogućava da uđete u bilo koje područje i da, budući da se u današnjem svijetu dosta se radi sa nekakvim podacima, signalima, analizom, velika je pomoć kad možete u kratkom pogledu vidjeti što nije, da li su podaci ok, što nije u redu, da li je negdje došlo do nekakvog zasićenja ili ima previše šuma i sličnih stvari. Tako da po meni je cijelo područje informacijskih i komunikacijskih tehnologija vrlo primjenjivo na današnji svijet. Čak i ako ne znate točno s čime bi se kasnije bavili, ovo je dobro područje za krenuti u njega. Bog svima, ja sam Ivana. Trenutno sam na doktorskom studiju računarstva na FER-u, a radim kao asistentica na Zavodu za elektroničke sustave i obradu informacija. Ono što ja danas radim, bavim se primjenom metoda strojnog učenja u medicini, odnosno u oftalmologiji, je na neki način logičan slijed svega onoga što sam ja radila i učila. Dosta je usko povezano i sa mojim diplomskim radom i sa mojim završnim radom, a ujedno svi oni predmeti koje sam ja slušala, na primjer digitalna obrada signala, obrada i analiza slike, oni su mi dali zaista jedne dobre temelje da ja danas u svakodnevnom radu i kao asistent i u znanosti mogu pratiti ova recentna znanstvena istraživanja i istovremeno razmišljati o unapređenju istih. Dio studija si provela u inozemstvu, pa možeš li nam reći kako si se uklopila, jesu li stečena znanja na našem smjeru bila adekvatna? Jesam, provela sam drugu godinu diplomskog studija na razmjeni u Karlsruhe u Njemačkoj i rekla bih definitivno da su se jako dobro uskladili programi FER-a i sveučilišta u Njemačkoj. To je ujedno bio na početku prije nego što sam se prijavila i moj najveći strah kako to uskladiti, hoću li morati polagati neke predmete razlike. Na kraju niti sam polagala nijedan predmet razlike, savladavala sam predmete bez problema, zapravo sam tamo samo nastavila ondje gdje sam na FER-u stala. Pa ja bih istaknula kao jednu od prednosti našeg profila je multidisciplinarnost i to je upravo i nešto što je i mene privuklo ovome profilu, a to je što sam mogla kombinirati obranu, na primjer, signala sa nekom mojim drugim interesom, a to je medicina. Znam, na primjer, kolegu sa moje godine koji je bio pasionirani glazbenik, pa se onda on bavi obradom zvuka. Tako da, ako imate tako tu još nekakvu sporedan interes, vrlo lako to nekako možete ukomponirati, ja mislim, u naš profil. I tu bih nekako rekla i poručila studentima da se zaista posvete i seminarskom radu, i diplomskom projektu, i diplomskom radu, jer im je to idealna prilika gdje mogu dosta vremena uložiti u nešto, u neko određeno područje, produbiti svoje znanje i istovremeno iskoristiti znanje i susretljivost profesora.